Draga mama, sretan ti rođendan i volim te. Ovo nije borba samo naše porodice, mene. Ovo je borba svih nas ovdje, svih nas koji nas gledaju, svih nas koji ovdje živimo, radimo, borimo se, osnivamo porodice. Ovo nije borba samo za Amru, za moju majku, nego za sve žrtve koje su izgubile svoj život. A to se moglo spriječiti samo da je policijska struktura radila svoj posao ispravno i savjesno. Nikada te nećemo napustiti, zauvijek ćeš ostati u našim srcima i tvoj sin ti obećava da nikada neće stati sa ovom borbom.